Pozdrav! Sigurna sam da ste već vidjeli Leclerc Baby sportska kolica, ali možda niste sigurni kako funkcioniraju za blizance. Danas ću vam pokazati kako ih možete koristiti. Blizanačka kolica spajaju se pomoću twin konektora, odnosno adaptera. Adapteri se fiksiraju u tri točke. Tada možete biti sigurni da će vaša dvoja kolica odlično funkcionirati u svim kretnjama. Ako ste se pitali kako sklopiti dvoja kolica, jednostavno je i isto kao da imate jedna. Leclerc blizanačka kolica možete koristiti kao sportska kolica za veće dijete i sportska kolica sa košarom ili autosjedalicom za bebe. Prije montaže košare skinuli smo krović i zaštitnu prečku. U ponudi imamo različite modele Leclerc kolica te različite boje koje možemo zajedno kombinirati. Košara je namijenjena za novorođene bebe. Njezina unutrašnjost je prostrana i mekana za bebinu kožu. Autosjedalicu možete jednostavno montirati na kolica pomoću adaptera. Maksimalna nosivost jednih kolica je 22 kg, a sama težina kolica je 6,6 kg. Kolica imaju naslon u tri položaja, uključujući i položaj za spavanje. Materijali su visoke kvalitete, imaju vodoodbojnu tkaninu te UV zaštitu 50. Leclerc kolica proizvedena su prema najvišim standardima kvalitete i izuzetne udobnosti za vaše dijete. Savršena su za putovanja tako što stanu u ručnu prtljagu aviona, a uz njih dolazi i torba za transport kolica. Ako tražite kolica za blizance, Leclerc ima rješenje za vas koje će vam olakšati roditeljstvo, a bebama omogućiti udobnost i ugodnu vožnju. Leclerc Baby možete vidjeti i isprobati u našim trgovinama Babyland Westgate, Split i Varaždin. Ukoliko vam se svidio ovaj video, možete se pretplatiti na naš YouTube kanal i pratiti nas putem društvenih mreža, te nam se javiti sa prijedlozima koje bi od proizvoda željeli vidjeti u nekoj od naših sljedećih prezentacija.